call me killer. It's a real good to Mudarcem Bembić, ali Mohorović i to brani. Tanju u velikoj prigodi je Petrović, ali pogađa izašlog Mohorovića. Sat vremena igre, ali se na kraju potpuno spetljao između protivničkih igrača. Ušao Macan iz okreta, ali Mohorović uspjeva obraniti i njegov udarac. Predsjednih prigoda, prijedlo je stačino, požutavlja ofensiva Stoni Udan, obojica skok tri. Ubačaj Dadića. Na mjesto je bio Patrik Mohorović. Pet, a peti rudar strelice podala. Ubačaj Amuskor. Pa možemo reći i šokant rezultata. Traži Macana, Macan stiže. Patrik Mohorović bio za korak dva. Držio znači izuzetno brzog Ivana Macana i osvijetio potencijalno veliku prigodu. We'll be right back.